Imate djecu? Imate djecu? Mislim, nije jutro. Imate vi djecu? Što ćete konkretno napraviti? Ako on se 7 dana... Postavljam. Imate... Ima neko djecu koje idu u školu? Ja. Imate djecu koje idu u školu? Ne pitam gdje. Ja sad dođem i kažem, čujte, Čečeni su opkodili školu. Djeca su taoci, dakle, teško da postoji prljaviji način manipulacije i utjerivanja straha. Zašto to govorim? Zato što već tjednima ili mjesecima slušam ove glasine i ovo drugi put da me to pitam. Dakle, šta će biti ako ministar ponovno ne odoli svom porivu da bezobrazno krši zakon, da uzurpira i da maltretira cijeli sustav? To je pitanje. Jer naime, to je zabranjeno. Potpuno nemoguće. Ovdje je Damir Krstićević. Ajde ga dobucite, nađete se. Dakle, koji je potpisao odluku 2017. Naravno, da, to je bez veze. Dakle, to je dio predmeta je dobro na kraju, pobog. To je kao da sad ja povučem sve svoje odluke i sve ljude koje sam tu imenovao izbacim na ulicu i kažem predovisno sam se, čuvić, više nisi general, nisi zapovjednik, idi prodavat pokuš. Dakle, imamo cijeli predmet u kojem ministar niti je predlagatelj, niti po zakonu može razriješiti načelnika. Ne može. Dakle, vlada predsjednik. Predsjednik jedini može samostalno razriješiti po zakonu u obrani ili na prijedlog vlade. Nema treća. Ministar Krstićević, 2017. godine, ne 2017. nego 2020. Treće mjesto. Nakon dogovora mene i Plenkovića, bez ministra. Ministra nema, nema ga i sad. Ministar je nema, pitanje Plenkovića. Ministar Krstićević sam, samo inicijativno, napiše odluku u kojoj dodatno pojašnjava da se ne bi slučajno pojavio nekakav ulični lopov kao Banožić i kaže to što Hranj odlazi, što bi inače išao u penziju sa 60 godina, to se na načelnika glavnog stožera ne odnosi, njega se po zakonu imenuje na 4 godine, ne do 4 godine. Ja to pogledam i kažem, nebitno, mislim, to je, ovo nije konstitutivno bitno, ali zgodno, stavimo to u faktu. Vlada mi predloži Hranja i ja ga potvrdim. Njegov mandat ističe u martu, odnosno u ožujku Hrvatski, 2024. godine. Sve drugo je kriminal. E sad vi mene pitate šta ću ja napraviti. Gledaj, dakle, ja kažem, zašto napravim kad kažem da su Čečeni opkolili školu? Dakle, to maltretiranje, to hućsko maltretiranje, to oružjenje nesigurnosti u sustav, treba prekinuti, a to ne može, to neće napraviti čovjek. Dakle, kada je hranjeno, ovo je još uvijek sadašnji ministar bunario i džepario po ministarstvu državne imovine. Dokazano. I kad njega budu privodili, a to će se dogoditi, onda to isto mora biti po zakonu. Mora biti neki nalog, mora biti neka odluka. Tako i ovdje. Dakle, Robert Hranj je imenovan na 4 godine, na mandat od 4 godine, imenovan je predsjednik Republike, na prijedlog vlade, jedino ga predsjednik može razriješiti sam ili opet predsjednik ako to zamoli ili predloži vladu. Nema. Gotovo. Dakle, ministra nema kod predlaganja. Nema kod imenovanja. Nema ga kod razrješenja. Jedino što ga, što i on sebe vidi, kao svi mali psihopati, je da mu uzme status žive osobe. Dakle, da na prijavu, saboterski, kaže, ali ti više nisi vojnik. Ha, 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 zezno sam. Ma ne, e ne može. To ne može. I to ne samo, dakle, potpuno je jasna svijest u nastajanju, u genezi tog dokumenta i imenovanja Roberta Hranja, da ga se voljom predlagatelja, to je vlada, to je i ministar koji nije predlagatelj, ali je ministar koji je, dakle, svjestan da bi se mogao pojaviti neki, neki pokvarenjak, vjera da nije mislio na sebe, koji bi mogao problematizirati činjenicu da čovjek ima 58 godina, dakle, normalna je stvar da generali rade da 62 godine. Ljudi u kabinetu od ovog, kako se zove, od paneta, su ljudi koji sad pune 62 godine. 2 godine su stariji od Hranja, rade kao njegovi fiktivni savjetnici, tek sad će ići u penziju. A vi me pitate šta će biti ako on bit će sve. Ali molim Plenkovića, dakle, ovo je apel. On to sve jako dobro zna. Detalj. Ko za vraga, to je dio fajla, predmeta Roberta Hranja. U slučaju se džavolju da se vlasti ne dosjete, evo tu je kao i pismo ministra koji bi
kako razmišljam HDZ-ovci. Uvijek možda nešto zloupotrijebiti. Dakle, ja o tome uopće nisam razmišljao. Imenovao ga na 4 godine. Dakle, to je primat, to je zakon u obrani. To što bi on, da je običan general, vjerojatno išao u penziju u godinu u kojoj puni 60 godina, to se odnosi na obične generale. Načelni glavni stožer je sui generis. On je iznad toga.